nisu imale lagan posao nogometašice Osijeka u petom kolu Lige za prvaka, te su otpor modrih iz Zagreba slomile tek u nastavku utakmice. Domaće plave na elektri bile su bolji protivnik, ali Dinamo je vodio sa 1-0 nakon prvoga dijela, bio ravnopravan suparnik i tek u nastavku utakmice Osijek je krenuo u preokret. Prvo je kazneni udarac iskoristila Anela Lubina za 1-1, a onda je Lorena Balić zabila svoj 44. gol ove sezone za vodstvo od 2 1. Konačni rezultat postavila je Mirima Medić lijepim potezom za 3 prema 1. Osijek je tako ostao na prvom mjestu uoči najvećeg derbija i odluke u posljednjem kolu sa ekipom Splita. Duže vremena govorim da oni dižu svoj nogomet na veću razinu i da će oni biti jedini od konkurenata u narednim sezonama. I evo to su dokazali. Ja bih će ovim putem i njima što su odigrali takvu utakmicu u našim curama što su pokazali karakter drugo polovrijeme. I sad ostaje kup finale i ostaje prvenstvo sa splitom. Imate li snage? Uopće ne treba zamotivani pitati. A da, ostalo je sad to malo vremena još da se odmorimo do četvrtka. Skupimo snage, odigramo to i vratimo objekt titula na mačkama. Nogometašice Osijeka i Splita tako kolo prije kraja imaju po 10 bodova, ali Osijek ima i bolju gol razliku i bolji međusobni skor koji se gleda u oči posljednje utakmice. Zabili smo dva gola tamo u gostima, zadnja utakmica završila je 2-2 što nam stvara malu prednost, ali mi ne možemo, mi ne znamo kalkulirati i moramo ići na pobjedu. Ali poznavajući naravno vas, vašu igru što ste sad rekla i trenera, uvijek napadački, nećete se sigurno braniti. Da, pa to se ne očekuje od nas, mi uvijek na sva tri boda. Ne, šteta je samo što evo, nema publike i bilo bi sjajno da bi to zadnje kolo otvorili, da bi sigurno bi navijači došli pozdrav. Osijek. Pa da, navijači bi uživali na ovoj utakmici, a kamo ove dvije derbi. Osijek silno želi povratak dvostruke krune koju je izgubio u posljednje dvije sezone i to baš od ekipe Splita. Finale Kupa igra se u četvrtak u Krapini, a onda u nedjelju na Elektri kraj Drave i posljednje kolo Lige za prvaka za pehar šampiona. Doista je prava šteta što publike neće biti u tom mogućem velikom slavlju osječkih bijeloplavih s mačkamame.